Republike Hrvatske do 2030. Ja bih prvo volio čuti od ministrice objašnjenje zašto ovo nije, na primjer, puni naziv ovoga dokumenta. Prvo puni naziv dokumenta bilo je Strategija Republike Hrvatske za poljoprivredu do 2020. do 2030. Toliko ingeniozno rješenje da, budući da smo 2022. vi ste sami prisani od 2020. jer je vada vrlo neobrudno priznati da već dvije godine kasnimo sa ovom strategijom. Osim toga, što se točno promijenilo za poljoprivredu zadnjih 20 godina? Postoji cijela lista obećanja HDZ-a 2016. što će se promijeniti. Obećavali ste novi zakon o poljoprivredi. Što ste točno napravili zadnje 4 godine? Zakon o poljoprivredi se mijenjao 28 puta u 30 godina. Od 2018. kad se promijenili zakon o poljoprivredi, ništa od državnog poljoprivrednog zemljišta niste riješili. Što za vas znači vrijeme? Što se u konačnici postiglo sa ovim što ste napravili, odnosno što niste napravili? Dogodila se depopulacija Hrvatske, pola milijuna ljudi je otišlo iz Hrvatske, poljoprivredne površine su zapuštene, ljudi ih ne obrađuju. Što se točno promijenilo, po čemu je poljoprivredna strategija koju ćete vi danas predstaviti specifična za Hrvatsku? Po ničemu. Gdje su mjere specifične potrebne za poljoprivrednu Republiku Hrvatsku? Nema. Ovaj program se slobodno mogli dati iz Zimbabve. On bi jednako ovo dobro prihvatio. Nema nikakvih specifičnih